Banana torta, sastojci za biskvit, 18 jaja, 18 kašika šećera, 18 kašika brašna, 3 kesice praška za pecivo za krem, 1 zapeta petle mlijeka, 200 g šećera, 3 kesice pudinga, od vanilije 1 kašike gustina, 8 kašika brašna 1, 250 g margarin i još 2 ke banana 1, 2 tegle pekmeza, od šljiva priprema biskvit. Miješati mikserom šest žumanjaka sa šest kašika šećera dok ne postane pjenasto. Dodati još šest kašika brašna i jedan prašak za pecivo. Izraditi šest bijeljanjaka i umješati ih polako kašikom u prethodnu smjesu. Ispeći takva tri biskvita. Peći na 180 stepence u plehu 35x35 cm dok ne porumeni pečene biskvite umotati u krpu na jedno 10 minuta. Krema, na vatru staviti jedan mlijeka i 200 g šećera. U ostatak mlijeka umješati tri pudinga, 8 kašika brašna i 1 kašik gustina. Kada mlijeko prokuha, ukuhati puding. Ostaviti da se ohladi. U hladno dobro izraditi margarin koji je odstajao na sobnoj temperaturi. Biskvite namazati pekmezom i zarolati potom ih rezati na kolutove. Ja sam ih rezala na jedan cem. Filovati, biskvit, krema, banane, isečene na kolutiće, krema, biskvit, krema, banane, krema, biskvit, premazati sa malo kreme. Za najnovije recepte kliknite zvons like i subscribe.